Božijem poslaniku za rođendan. Više od 14 prošlo je stoljeća, kad u procvat hurmi divnoga proljeća zažubori izvor usred lijepe Meke, raze se po svijetu poput bujne rijeke. Milost ljudskom rodu te se noći rodi, da iz kandži mraka svijet oslobodi. Nikad dotad takav nije se rodio, niti će se rodit da bi takav bio. Od te noći okovi pođoše pucati, lanci neznaboštva pošli se kidati. Zora nove vjere s istoka se javi, da iz mraka ljudstvo na svjetlo izbavi. Kao tresak s munjom tako se to zbilo, o ovom se poslije svugdje govorilo. I istok i zapad zrake obasjaše, vijesti iz Meke svud se raznesoše. Na Mubarek čelu odmah se poznalo, na blagom osmijehu svjetlo je zasjalo, da će biti vođa islamskoga svijeta, da u sebi nosi ključeve rahmeta. Nad njegovim licem svak se zagledao, iz očiju mudrih neko je čitao, da novo poglavlje istorija piše, neznaboštvo posljednje izdisaje diše. Najsretnija majka na svijetu od tada postade Emina, pjesnikinja mlada, a povijest ljudska ni do sudnjeg dana neće zapamtiti takvog velikana. U godini sretnoj kad se je rodio, namjesniku Ebrehi uzrokom je bio, da ga silna vojska pred Meku doprati, od te sile niko kući se ne vrati. To bješe muđiza još prije rođenja, da pouku uzmu mnoga pokolenja. Zemlja i nebesa veliko su polje, za Resule Allah probira najbolje. Mnoge keramete Bog je Meki dao, u njoj je Ibrahim Kjavu sazidao, al kada se u njoj Muhammed rodio, tad je Allah rahmetom Meku počastio. Kada mumin klanja, Meki se okreće, tu je izvor spasa i konačne sreće. Griješna ljudska srca tako sreće stižu, molitvom i radom Bogu se uzdižu. Ko za sebe misli da je mumin pravi, nek odbaci grijeh i nek se popravi. Pokaži nam svima, ti rođeni brate, voliš li Resula, šta on znači za te. Idi brate svugdje gdje će se klanjati i prisutan budi gdje se salevati. Iman ćeš učvrstit, islam dokazati, sledbenik Resulov tako ćeš postati. Svevišnji je Allah Resula poslao i šaret poslanstva svevišnji mu dao. Muđizama časnim jasno potvrdio, ko vjeruje Boga svaka je volio. Iza nas su mnoga stoljeća ostala, ljudska ruka nije nikad zapisala, da se nad Mekom nešto slično zbilo, sem mevludske noći kad se zasvjetlilo. To je svjetlo nama rahmet donijelo i kuranski teret na sebi ponijelo. Iz Meke je iskra spasenja zasjala, smašika na Magrib sve je obasjala. Resulullah živi u našim srcima, on je nama svima u našim mislima. Gromkim salavatom ummet ga spominje, tekbirom Allahu mumin se zaklinje. Kuransko se svjetlo svud zemljom prospire, mi hranimo duše učeći tekbire. Mudri nam je Allah Kur'anom rekao, da je njegov Resul ko zvijezda zasjao. To se svjetlo nikad ugasiti neće, dokle god se zemlja oko sunca kreće. Gromkim salavatom ime mu se slavi, ponosan je na njeg svaki mumin pravi. Ko iskreno kaže da Resula voli, on nikom ne kleči, on se Bogu moli. Pod zelenim kubbetom Medinske džamije leži svjetlo vjere što nam srca grije.